Španjolskoj bliži se kraju. Ženska seniorska reprezentacija upisala je dvije nove pobjede. U prvom susretu lako su svladale reprezentaciju Srbije s 2-0 u setovima, a ključna je bila dobra obrana. Nakon Srbije, djevojke su svladale i povratnika na pješčane terene Njemačke. Prvi set dobile su velikom razlikom, dok je u drugom bilo tjesno, no uspjele su izvući 2-0 u setovima. Seniori su pak upisali prvi poraz na Euru. Nakon tjesnih 1-1 u setovima sa Srbijom, odluka o pobjedniku pala je u raspucavanju. Našim seniorima nedostajalo je malo sreće te su upisali poraz, no bez obzira na izgubljenu utakmicu, ne sumnjamo da će kvalitetnom igrom kao i dosad daleko dogurati. U subotu su na redu nove utakmice, a nadamo se da će naše reprezentacije slaviti.